zgrade na Trgu Svetoga Marka. Kada konkretno kreću radovi na obnovi i je li izvođač već praktički uveden u posao? Evo, danas tajnik mi je rekao, potpisuje ugovor sa izvođačem radova i nakon toga izvođač radova ulazi u zgradu Hrvatskog sabora. On ju mora isprazniti do kraja, tamo još uvijek ima i dio i namještaja i umjetnina i sve to skupa treba se maknuti, dislocirati u skladište koje je za to predviđeno, a radovi, koliko mi kaže tajnik, bi trebali početi u idućih mjesec, mjesec i po dana. I dalje ostaje 36 mjeseci kao predviđeno? 36 mjeseci je rok koji je potpisan i ugovoren. Ja se nadam da će doći možda i koji mjesec prije, ali 3 godine je plan da se ti radovi u potpunosti naprave. Preko 70 milijuna eura je taj posao, preko 20.000 kvadrata, dakle nadam se da ćemo dobiti zgradu koja će stvarno moći onda 100 godina biti Hrvatski sabor, bit će i nekih dobrih kreativnih rješenja, iskoristit će se i potkrovlje zgrade, bit će jedna staklena stijena na vrhu zgrade s kojoj će se vidjeti i dio grada Zagreba. Dakle, ono što sam vidio, to će jako lijepo izgledati, ali radi se o jako velikim radovima, ta zgrada konstruktivno i mnogi dijelovi te zgrade uopće nisu dirani desetljećima, tako da je to veliki posao i dobila ga je jedna hrvatska firma koja je vrlo etablirana, koliko sam vidio po podacima, i dobri su u obnovi, tako da vjerujem da će to sve biti jako dobro.